Sredstva za opremanje dječjeg igrališta u iznosu od 20.000 eura donirao je Jugopetrol a.d. Otvaranju igrališta prisustvovali su gradonačelnik prijestolnice Cetinje Aleksandar Kašćelan i izvršni direktor Jugopetrola a.d. Antonios Semelides. Posljednjih godinu dana prijestolnica Cetinje je, prema riječima gradonačelnika, uz pomoć donatora uložila puno u sportske terene, ističući da će dječje potrebe za lokalnu samoupravu uvijek biti prioritet. Ono što je najbolji pokazatelj u ovoj našoj priči ovdje koju pričamo je što djeca sa osmijehom i igrom i pjesmom koju smo čujali zadnjih dana iz Njegoševa parka govori da je ovo najbolja stvar koju smo napravili ovdje. Prijestolnica Cetinje će nastaviti da ulaže u dječja igrališta jer cilj i želja nam je da ta djeca više vremena provode na otvorenom, da se igraju i da se zabavljaju. U sklopu opremanja ovog rekreacijnog prostora postavljene su sprave za igru, klupe i ostali mobilijar. Izvršni direktor Jugopetrola a.d. Antonios Semelides izrazio je zadovoljstvo zbog završetka ovog projekta. As Jugopetrol, we are always trying to care about the people and the country in general, but especially the kids of Montenegro. Jugopetrol uvijek brine o ljudima, stanovnicima Crne Gore, djeci posebno. So all of our social responsibility activities are related with children. Tako da su sve naše sve aktivnosti društveno odgovorne vezane za djecu. We are offering scholarships to students for master's degree in Greece. Mi također nudimo i stipendije za master studije u Grčkoj. We are sponsoring the Young Children Volleyball League all over the country. Također sponzori smo i prijatelji dječje odbojkaške lige, mini odbojke. We are also sponsoring a program for road safety, especially for kids. Također smo sponzori programa za sigurnost na putu za djecu. And we offer free summer holidays for children of the orphanage. I također godinama unazad djeca iz Doma Mladost Bijela imaju ljetovanje u Grčkoj od Jugopetrola svake godine. Igralište je pokriveno tartan podlogom kako bi se djeca mogla bezbjedno igrati, a u cilju obezbeđenja igrališta postavljen je video nadzor i osvjetljenje.